Naplata takse na vodomjere u kolektivnim stambenim objektima prema kojoj su svi stanari plaćali jedan kolektivni vodomjer kao da je instaliran u svakom stanu, neće biti ukinuta. Naime, Općinsko vijeće Tuzla nije donijelo zaključak da se naknada ukine, nego odluku da se naknade preračunaju i analiziraju posebno za svaku zgradu. Nama predstoji posebna analiza da uradimo svaki ulaz pojedinačno i da sračunamo tu naknadu ovisno o broju stanova, profilima vodomjera, negde ima jedan, negde više, i da izbacimo za svaki ulaz. Visina naknade će, kako ističe Džambić, biti formirana na osnovu popisa više od 20.000 stambenih objekata na području općine Tuzla, ali i profilu i tipu vodomjera te broju stanova u kolektivnim stambenim objektima koji su priključeni na vodomjer. Tako da će neki stanari i dalje plaćati visinu naknade u iznosu od 2,5 konvertibilne marke, a neki možda i više. Mi vodomjere smo dužni održavati, baždariti, mijenjati 5 godina i tako dalje. To su propisi državni, prema tome tu akciju koje je vijeće poduzelo, ono nije ni slučajno pokušalo da zaustavi taj proces koji radi, nego samo da se izvrši nekakva, da kažem, ravnopravnost. Iako se podiglo dosta prašine oko ukidanja naknade za vodomjere u kolektivnim stambenim objektima, prema informacijama koje smo dobili iz Tuzlanskog vodovoda, ona neće biti ukinuta. U predstojećem periodu javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija počet će sa realizacijom odluke Općinskog vijeća Tuzla uraditi popis stambenih objekata na području općine Tuzla. U međuvremenu, dok ne bude donesena zvanična odluka o izmjeni visine naknade, građani će nastaviti plaćati račune za vodu kako su to radili i do sad.